Dvorani Vatroslav Lisinski, Tereza Kesovija obilježava 60 godina briljantne glazbene karijere. Tamara, čime je Tereza zarazila obožavatelje, pa možemo slobodno reći diljem svijeta? Prije svega, to je njezina jedinstvena interpretacija iz koje osim vrhunskog vokala pršti ona nepresušna emocija. No to ne bi bilo dovoljno za ostati 60 godina na glazbenom tronu. Ono što ona daje svoje publici i što Tereza ima, to je nepresušna životna energija i radost. Gotovo 2000 ljudi večeras će uživati u Terezinom koncertu, a što je ono što je pripremila večerašnjoj publici, reći će nam ona sama. Što mogu reći osim da ću im ponuditi svu ljubav koju imam? I uzbuđenje koje u ovom trenutku osjećam i ja mislim da se to i vidi. Ljubav i samo ljubav. To su oni zaslužili. Svi oni koji će me doći slušati večeras. Hvala vam, Tereza, uspješno na večerašnjem koncertu. Terezi, želimo dakako uspješan večerašnji koncert, a vama, dragi gledatelji, srdačan pozdrav iz Lisinskog. Vjerujem da će